Pored uobičajenih namirnica, paketi hrane su obogaćeni sokovima, kolačima i mliječnim proizvodima. 254 porodica koje ili nisu u prilici da sami napravi, ili nemaju, ili ne mogu da dođu po obrok, jednostavno u bolesni su ili u takvom stanju, tako da ovih 254 porodica svaki dan dobijaju topal obrok. Ovo za Božić i za, kao danas, za Vaskršnje praznike uvijek je, zahvaljujući i donatorima i sredstvima iz gradske uprave, bogatiji paketi primjereni za taj datum. Porodica Huckić ima 8 djece i pomoć je dobro došla. Ova mi pomoć mnogo dobro znači za mene i za moju djecu, jer nemamo čega da živimo. Muž ne radi, ja ne radim nigdje. Mako privatno čovjeka ga ko zove, tako zaradi. Mislim, teška je situacija, teško je živimo, utičali smo kući, tako da plaćamo kiriju. Ono malo dječijeg što dobijem, to dam za djecu, za hranu, za kiriju, eto, toga živimo. Snalazimo se kako moramo, ali ovakva pomoć nam je uvijek dobro došla i hvala ljudima dobri volji. Ove godine oko 100.000 konvertibilnih maraka iz gradskog budžeta izdvojeno je za kupovinu namirnica korisnicima narodne kuhinje.